Gradonačelnik Dario Zurovec i zamjenik gradonačelnika Gabriel Deak povodom prvog dana škole obišli su škole na području grada kako bi prvašićima poželjeli uspješnu školsku godinu. Pritom su im uručili prigodne poklone za njezin početak. Ove godine smo im pripremili jedan prikladan poklon, dobit će svaki personaliziranu pernicu sa svojim imenom, tako da evo im ostane taj prvi dan u jednom lijepom sjećanju i nešto što će konzumirati cijelu godinu. Zamjenik Deak istaknuo je kako grad nastavlja ulagati u razvoj školstva na svome području. Kažem, imamo velika ulaganja, mi smo preuzeli obavezu investicije i sagradnje te škole, ona je u foto finišu. Nadam se da će i drugu i treću fazu razvoja škole koje smo mi pripremili još i 2018. odnosno izgradnje dodatnih učionica i sportske dvorane biti u što kraćem roku prijavljena na nacionalni plan oporavka i otpornosti. Projektna dokumentacija je kompletno gotova, građevinske dozvole su gotove, izdane, znači mi smo spremni, financijsku konstrukciju smo osigurali, preuzeli smo dio tereta od Zagrebačke županije na grad Svetu Nedelju. Najavljena je i obnova, odnosno rekonstrukcija dijela osnovne škole Sveta Nedelja kako bi se osigurali kvalitetni uvjeti boravka u školi. Kroz ovu godinu smo i preuredili sportsko igralište u osnovnoj školi Svete Nedelji. Također tamo pripremimo jedan projekt jer nažalost Sveta Nedelja je jedina škola, jedna od najvećih u Zagrebačkoj županiji, jedina koja nema ni školske kuhinje ni blagovaone. Išli smo s apelom na Zagrebačku županiju da to u što skorijem vremenskom periodu riješimo. Nadam se da će postojati i sluha sa njihove strane, jer kao što znate demografska slika Svete Nedelje je jedna od najpozitivnijih ne samo u Zagrebačkoj županiji nego u cijeloj Hrvatskoj i naravno da infrastruktura kao takva mora pratiti upravo naš razvoj i doseljavanje, demografsku sliku i sve ono što je naša dužnost da pružimo našim građanima. Na kraju treba istaknuti kako je grad Sveta Nedelja za učenike sa svoga područja koji pohađaju srednje škole na području drugih jedinica lokalne samouprave pripremio isplatu jednokratnog iznosa od 150 € za kupnju udžbenika i ostalog nastavnog materijala.